Kad nam nastavnik ili nastavnica zada domaći rad, dobit ćemo obavijest putem poruke. Domaću zadaću možemo otvoriti putem poveznice Play online u porukama ili možemo koristiti sekciju Works i Exams. Otvorio nam se prozor sa svim zadaćama. Zadaću odaberemo iz središnjeg dijela. Želimo li filtrirati pogled zadaća, odaberemo tečaj, course u kojem se nalazi. Odaberimo sad našu zadaću. U prozoru koji se otvorio, odabiremo Play Material. Pratimo upute nastavnika ili nastavnice i priložimo datoteku odabirom gumba Add File s našeg računala. Obavezno moramo unijeti kratak tekst u polje Your Elaboration. Kad smo to napravili, odaberemo gumb Završeno. I to je to, predali smo domaću zadaću nastavniku ili nastavnici. Želimo li kasnije pogledati zadaću, odabiremo gumb Rezultati koji se nalazi na lijevoj strani. Ponovo imamo pregled svih zadaća, a možemo i pregledati samo zadaće iz određenog tečaja. I tako smo došli do kraja ovih kratkih video uputa o tome kako čitati dokument u domaću zadaću putem EduPage-a. Sretno!